I evo, kao što ste vidjeli, promocije knjige također mogu biti vrlo zanimljive i dosta mladih ljudi želi čitati knjige koje su zanimljive. Evo, naše ludilo u svakom slučaju će biti vrlo drago štivo i tinejdžerima, ali i onima malo starijima. A mi sada već kad smo i kod ludila i kod zanimljivih situacija, idemo prema Kastvu. Naime, kao što i sami znate, na Kastvu je uvijek nešto veselo, uvijek ima puno zanimljivih i dobrih stvari, posebno od hrane, pića i različitih kulturnih događanja. E, kad smo već kod toga, pogledajmo kako Kastavci rade kruh i što je to zanimljivo i posebno u kastavskom kruhu. Poštovani gledatelji, nalazimo se u Kastvu, jednom prekrasnom gradiću, doista koji lijepo izgleda. Puno toga zanimljivoga se ovdje događa, uvijek nešto vezano i za glazbu, svetkovine, vino, hrana, kruh i mnogo još drugih dobrih stvari. Mi ćemo sada razgovarati zbog čega smo upravo danas ovdje i što se to danas događa na Kastvu. Na Kastvu je danas slavimo, znači, Jeleninu, to je proslava blagdana zaštitnice Kastva, Svete Jelene. Na tu svrhu namijenili smo, odnosno organizirali grad Kastav i turistička zajednica grada Kastva bogati program. Danas će biti otvorene od 16 do 21 sat sve zbirke, muzejska, pekarska i bačvarska zbirka, a u pekarskoj zbirci upravo moći će se vidjeti priprema i degustacija kruha i krušnih proizvoda. I uskoro ćemo ići vidjeti kruh, kako se radi kruh, dakle, na Kastvu. Da li je nešto posebno kod kastavskog kruha i da li vi sami uopće radite kruh? Ima posebno je to u kastavski spomeni. Tamo ćete vidjeti krušić koji se peče, takozvani crkveni, koji se peče po misni kruh. Po receptu jedne časne sestre, a peče se od 4 vrste brašna, koje su to neka, kaže ova koja ima zbirku. I evo sada, kao što je naš svećenik rekao, da evo upravo na ovom području možemo jesti najbolji kruh sigurno u našoj županiji, koji se sastoji od 4 različitih vrsta brašna. Mi ćemo čuti nešto malo više o cijeloj toj recepturi, o samome kruhu, od naše sljedeće gošće. Naravno, lijepo vas pozdravljam, dobrodošli u naš Kigo i evo čujemo nešto o tome famoznom kruhu koji je toliko poznat ovdje na Kastvu. Ovako, ove pogačice su napravljene po starom receptu jedne časne koja se zvala Vendelina. Ona je sakupljala te stare recepte, obnavljala je knjigu i taj kruh se sastoji, znači, od 4 vrste brašna, to je kukuruzno, pšenično, heldino i integralno brašno. Uglavnom, to nije uvijek pravilo, ona je objašnjavala kakva je bila sezona, kako su ljudi imali brašna, tako su uglavnom radili te pogačice. Znači, uvijek nije bilo 4 u kombinaciji, ali nastojali su da bude 4. I vidimo tu jedna maslina u sredini, što to znači, da je to neka mediteranska kastavska ili je to bilo kad je Kastav još imao more u svojoj okolici? To je kad je Kastav imao more u svojoj okolici, da. Od onda su masline ovdje. A tako, znači, tu je bila i luka velika, ali tako, ratna luka. Da, ratna luka, da. Odlično, evo, kao što vidite. Svega je ovdje. Sve, kapetani. Kapetani, zgodni. Frana Morelija, kapetana, da. Eto, kao što ste čuli, poštovani gledatelji, i Kastav imao svoje more nekada davno i iz tog vremena, znači, dolazi ova tu mala maslina u ovoj pogačici, ali inače ovo kad nije više bilo mora, onda su bili, znači, pogačice bez masline. Bez masline, da. Ovo je inače bila jedna stara pekara, vrlo poznata pekara na području Kastva ili peknica, kako je konkretno nam je rekao i novi gradonačelnik u ovome prostoru. Mi ćemo, naravno, nešto malo više čuti o samim događajima ovdje, zbog čega smo tu, jer se tu proizvelo ovo ovdje, a kako se to zove i kako se to radi, sada će nam reći naša sljedeća gošća, koja je ovo sve i sama radila i ovdje, naravno, je bilo puno ljudi dok ste vi to radili. I o čemu se konkretno radi? Pa ništa posebno. Evo, htjeli smo napraviti zapravo nešto, s obzirom da nam peć koju ste sad spomenuli nije još u funkciji, pa smo htjeli ipak da ovi zidovi mirišu. Pa smo odlučili napraviti langoše. Langoše, možda neko drugo ime, ja znam po tome, obično brašno, obično tijesto, malo slično kruhu, ali neću sa sve pričat, pečeno. I ljudi su jako zadovoljni koji su to probali. Možete reći, čuli smo još svećenik i rekao da vas pitamo sve vezano za kastavski kruh, da se radi o 4 brašna i da ga je svećenica radila prije. Jel vi nešto o tome znate? Ja ne znam, jer ja nisam kastavka, meni je jako žal. Ono ćemo morati pitati u pomoć jednog od glavnog kuhara, trenutačno glavnog kuhara Kastva, to nam je novi gradonačelnik koji, da vidimo, kuhaće sljedeće 4 godine. I što će biti na mediju sljedeće 4 godine?
Pa sigurno puno kruha i to iz ove peknjice svakako, jer smatramo da ovo mora živjeti onako punim plućima, disat ovaj prostor, mora privući puno ljudi i mora puno mirisati po kruhu i biti mjesto okupljanja. Rekli ste da je godinama ovo mjesto gdje smo sada baš bila pekara. Tako je, da. To je jedan živopisni prostor. Ja kad sam bio jako malo dijete, još sam svega nekoliko godina, tu se još uvijek pekao kruh gdje ste mogli doći naručiti. Tu je čuvena Idica, Nona Idica bila ta osoba koja je to radila. Postoji fotozapisi o tom vremenu, što će, vjerujem, sve biti izloženo u ovom lijepom prostoru. A to početak peknjice Kastavske u ovom prostoru datira iz doba kada su tu francuski vojnici, jer u svojim pohodima, poznavajući njihov hedonizam i pristup životu, kakav su oni živjeli, htjeli svakog dana imati svježi kruh. Tako da su i ovu peć ovdje koju vidimo tada izgradili, tako da smatramo da je ovo pravo mjesto da se jedan takav prostor oživi i da se ukaže na to kako se u gradu ipak živjelo građanski. I svi ovi divni kruhići koji se na Kastvu naprave se negdje naravno moraju ispremiti, a di ćemo ih najbolje spremiti nego u ovim prekrasnim vrećicama ovdje i svim ovim dijelovima koje će nam sad gospođa malo više objasniti. Što ćemo sa samim kruhom? Vidim, imate pregaču. Tako je, imam pregaču za mijesiti kruh, imam finu kapu kuharsku, evo to ćemo ovako složiti. Vi inače pečete kruh isto doma? Da, da, vrlo često. I od čega je taj kruh? Pa ili je bijeli kruh, crni kruh, kruh sa sjemenkama, kruh sa travama, svaki kruh je dobar. Čuo da su vaši sinovi ludi za ovoga kruhom, pa koji najviše vole? Mlađi sin voli crni kruh, a stariji bijeli. Jao. Dobro, idemo sad pogledati gdje to onda vaši sinovi mogu staviti kruh, kako to njima mama doma organizira. Pa, ja sam ovako pripremila za današnji dan stolnjake za postaviti na stol. Pripremila sam vreće zanimljive. To su vreće za kruh? To su vreće za spremanje kruha. Evo, možete pogledati. One izgledaju ovako. Lijepo se zatvore. Kruh treba pošpivati. I kod nas se kruh uvijek pošpivao. I kruh se ne baca, jel tako? Kruh se ne baca. Dobro, i sad vidimo, znači imate jednu košaricu lijepo sa jednim uzorkom cvijeta, što bi to bilo? To je košarica za kruh. Ja sam pripremila od tkanine, baš za taj kruh, da se on može fino unutra spremiti, a to može biti na stolu i ukras isto tako, da staviti negdje na stolu. I evo sada, nakon što ste vidjeli ovaj zanimljivi prilog o kruhu na Kastvu, mi naravno što drugo reći nego nadamo se da će naša sljedeća emisija, peta po redu Kigo, biti jednako tako zanimljiva kao i ova četvrta. A da bi ona bila zanimljiva, mi predlažemo svima vama da nam šaljete one najzanimljivije stvari koje želite da mi posnimimo našom kamerom na studiofilm@net.hr. Eto, to bi znači bilo to. Inače, našu emisiju koja se zove Kigo, što u prijevodu znači Kvarner i Gorski kotar, subvencionira i naša Primorsko-goranska županija. Tako da jednostavno držimo da ćemo doista sa Kigom moći ostvariti puno lijepih misli, puno lijepih ideja i dobrih priloga. Toliko za sada u našoj četvrtoj emisiji. Do sljedećeg viđenja. Srdačan pozdrav!